Danas smo, kao što znate, započeli sa našim petogodišnjim mandatom u Europskom parlamentu do 2024. godine. Danas je vrlo teško predvidjeti sa kojim ćemo se sve izazovima suočavati u sljedećih 5 godina, međutim ono što je sigurno je da će ih biti, jer događaju se velike promjene, od tehnoloških promjena do značajno promijenjeno sigurnosnog okruženja koje je uzrokovano i sa velikim migracijskim valom koji je krenuo 2015. godine, a koji se nastavlja i danas, ipak u nešto manjem obliku. I za nas je itekako bitno da Hrvatska kao najnovija članica Europske unije, jučer smo proslavili 6 godina hrvatskog članstva, dobije i ima snažan glas i u Europskom parlamentu, ali i u svim drugim europskim institucijama. Želimo raditi ono što smo obećali u našoj kampanji. Želimo promovirati i hrvatske nacionalne interese, boriti se za potrebe hrvatskog gospodarstva, potrebe hrvatskih ljudi u Hrvatskoj, ali isto tako i hrvatske zajednice izvan Hrvatske. Mislim da je i ovih 6 godina itekako pokazalo da se u ovoj zgradi, da se u ovoj instituciji, u Europskom parlamentu mogu napraviti velike razlike, da je bitno imati zastupljene i hrvatske nacionalne interese i ovdje, budući da se odluke koje se ovdje donose itekako odnose na sve hrvatske državljanine. Znate da su pregovori još uvijek u tijeku, da je proces dosta složen, ali isto tako je jasno da je Europska pučka stranka, dakle da je desni centar kojemu pripada i Hrvatska demokratska zajednica, pobjednik ovih izbora. Diljem Europe EPP je dobio preko 40 milijuna glasova i čini se logično i da predsjednik Europske komisije dolazi iz Europske pučke stranke. Međutim, jasno je da o tome ne odlučuje se samo ovdje u Europskom parlamentu, nego da temeljem rezultata izbora Europsko vijeće je institucija koja predlaže kandidata koje će sljedećih 5 godina stajati na čelu Europske komisije kao jedne od najsnažnijih europskih institucija upravo zbog uloge iniciranja zakonodavnih prijedloga. Dakle, naš stav je vrlo jasan oko toga, a to je da kao pobjednik izbora imamo pravo predložiti prvi izbor u podjeli svih europskih funkcija, u podjeli funkcije predsjednika Europske komisije, predsjednika Europskog parlamenta, Europskog vijeća. Bitno je da cijeli paket, da cijela ta zajedničko rješenje bude povoljno, bitno je da bude kvalitetno, da se izaberu ljudi koji mogu učinkovito i dobro predstavljati europske građane, ali isto tako i upravljati sa Europskom unijom u sljedećih 5 godina. Jasno je da bez obzira što smo bili pobjednik ovih izbora, da ta pobjeda nije kao što je bila nekada i ranijih godina. Jasno je da EPP nema apsolutnu većinu, da će biti potrebno napraviti koalicije, napraviti savezništva, ali vjerujem da sa jednim dobrim paketom možemo postići rješenje i možemo izabrati ljude koji će uspješno upravljati Europskom unijom u sljedećih 5 godina. Jasno je da postoje strateški nacionalni interesi oko kojih bi se svih 11 hrvatskih zastupnika trebalo ujediniti i trebalo moći pronaći zajednički jezik, budući da su to stvari, da su to jednostavno pitanja koja nadilaze podjele koje postoje među nama.